Na završnici prve Lego lige u Zagrebu okupilo se oko 170 učenika iz 100 država, među kojima je i Hrvatska. Ovogodišnja tema natjecanja iz STEM područja je replay, a cilj je motivirati djecu za sport, tjelovježbu i izlazak na igrališta. Iza ovih učenika mjeseci su predanog rada i organizacije u pandemijskim uvjetima. Ponosni na svoje radove, nestrpljivo čekaju početak natjecanja. Mi smo napravili web stranicu koja pomaže ljudima u ostvarivanju sportskih ciljeva. Sastoji se od već predloženih vježbi za određene dijelove tijela. Napravili smo modularan park koji će zapravo poticati ljude na više kretanja, više aktivnosti i bit će zabavan. Tema ovogodišnjeg natjecanja je replay, poticanje učenika na više kretanja. 30 timova imalo je zadatak osmisliti nove sportove ili nove sprave za vježbanje. Naš projekt je inovativna traka za trčanje. Ona je prijenosna, ima kotače, pa se može prenijeti i nekamo van u prirodu. Sve je rad naših učenica. One su došle do te ideje, one su realizirale tu ideju. Mi smo samo tu bili kako bi ih eventualno usmjerili na nekakve tehničke stvari. Zbog epidemiološke situacije ovaj put publike nije bilo. Kao i prethodnih godina, radove ocjenjuju sveučilišni profesori. Ovdje uglavnom dolaze timovi koji su onda kroz vrijeme u stvari napravili neka dosta zanimljiva, inovativna, ajmo reći malo atipična rješenja za neke probleme. Danas biramo zapravo 8 najboljih ekipa od svih koji danas nastupe i oni će predstavljati Hrvatsku na regionalnom natjecanju Adria regije. Brzo pronalaženje rješenja, timski rad, sposobnost da misle unaprijed samo su neke od kvaliteta ovih učenika. I za njih će se zasigurno još čuti.